Cilj manifestacije Dani filantropije je promovisati filantropiju i darivanje od strane pojedinaca i organizacija kako bi svoje zajednice učinili prosperitetnijim i vratili osjećaj zajednice među ljudima u njima. Lik i djelo Muharema Berbića možda i najbolje oslikava suštinu filantropije koja je sve potrebnija u BH društvu, pa je upravo iz tih razloga i upriličena izložba u fondaciji Muharem Berbić. Uposlenici fondacije nastojali su filantropske vrijednosti kroz lik i djelo Muharema Berbića približiti Kakanjcima i svim drugim posjetiocima. Mi imamo negdje želju i ideju da predstavimo ko je to bio Muharem Berbić, zašto je on značajan, zbog čega je značajan, te na neki način da predstavimo javnosti zašto je bitno imati tu kulturu darivanja i filantropije. Dakle, mi se ovdje danas nalazimo upravo u klubu prijatelja fondacije Muharem Berbić, koja je u suštini socijalno preduzeće koje zapošljava osobe sa invaliditetom. Trenutno imamo tri osobe sa invaliditetom zaposlene, a pored toga imamo namjeru preko naše kampanje Pruži ruku zapošljavanju osoba sa invaliditetom da uposlimo još 2 i 30 osoba sa invaliditetom da radno osposobimo. Nakon izložbe upriličene u okviru obilježavanja manifestacije Dani filantropije za sve posjetioce fondacije i sve filantrope, prijatelj fondacije Muharem Berbić Armin Muzaferija održao je koncert. Svojim primjerom, kako je kazao, želi na širu zajednicu prenijeti filantropske vrijednosti. Pored svih benefita koje nose sa sobom, dobri dijela pomaganja, sevapa i tako dalje, ljepota je u tome što to okuplja ljude koji su u istom filmu, da tako kažem, i družite se sa ljudima koji razmišljaju isto kao vi i koji žele da svoje slobodno vrijeme i sve svoje resurse stave u službu univerzalne vrijednosti, da budu od koristi ljudima i jednostavno se takvi ljudi druže jedni sa drugima i meni je drago da za prijatelj imam ljude koji stoji za fondacijom Muharem Berbić i rado uvijek kad god sam mogućnost se i odazivam njihovim projektima. Na kraju, Dani filantropije prilika su da više nego inače budemo od koristi onima kojima je bilo kakva pomoć potrebna. Međutim, važno je da u svako vrijeme i tokom cijele godine pa i životnog vijeka budemo od koristi jedni drugima i da na taj način pravimo ljepše mjesto za život u lokalnoj zajednici, te da se svaki pojedinac osjeća ugodno i da svi imamo jednake prilike, prava, ali i obaveze. Mnogo je onih sa iskrenim namjerama koji daju podršku projektima poput ovog. Međutim, važno je da sve stolice na promociji filantropije budu popunjene, pa se nadamo da će već u sljedećoj prilici biti baš tako.